Nakon huliganskih nereda u Mostaru uslijedile su brojne reakcije, uglavnom političke. Građani u incidentu ne vide prijetnju za sigurnost, ali osuđuju ponašanje pojedinaca. Zašto bi se bojalo? Nije ni za rata, nije, a ne sada. Ovo već polako sa tom mladošću i njihovom nekakvom, ne znam, nija potrebom za nasiljem, je nevjerojatno u Mostaru. Trebalo bi se malo paziti, ali opet nije dobro ni što nam ovi rade ispiranje mozga. Pri tome se misli na povezivanje incidenta s međunacionalnim pitanjem s obzirom na to da su počinitelji pripadnici određenih navijačkih skupina. Takvi stavovi naišli su na osudu. Ono što je mene možda malo razočaralo, što pojedinci sad i ovu situaciju, koja nije po prvi put, nažalost, u Mostaru da se dešava, pokušavaju dodati nekakvu tu međunacionalnu notu, što mislim da nije ispravno i nije dobro. Radi se o sukobu dvije navijačke skupine, o klincima koji se neodgovorno ponašaju. Zašto bi ovo bio politički motiviran incident, a na primjer paljenje ultras puba ni par metara od osnovne škole, što su počinili sasvim druga neka navijačka, što su počinili navijači Veleža, to je huliganski ispad, ovo je političko-nacionalni ispad. S druge strane, zbog, kako navode, terora nad građanima, SDA traži ostavke nadležnih. Pozivamo nadležne institucije da rade svoj posao i da oštro kasne ovakve, jer ovo, mislim, samo fali još da neko izgubi život. U čemu je zapravo srž pravog problema? Kretanje počinitelja za vrijeme policijskog sata, slabim kaznama ili na postojanju ravnatelja policije. Naš sugovornik smatra da je odgovor u zanemarivanju politike usmjerene ka mladim ljudima. U skupštini premijer kaže da im je dosta pola sata, sat u školi, pojedini predmeti, nije problem što ih nema i uopće, dakle, ta djeca praktično su prepuštena samima sebi. Momci su uvjereni da su u pravu, jer im je malo tko rekao da nisu. I to ne važi samo za ultrase, to važi i za sve navijačke grupe. Jer prvi ovi koji će reći da su samo ovi krivi, njeguju to isto kod svojih. Treba biti oprezan i odvojiti navijače od organiziranih huliganskih grupa, jer tu ćemo biti nepravedni prema ljudima koji obožavaju nogomet i kojima trebaju utakmice. Huliganima utakmice i klubovi nisu bitni. A bili tu zbog nogometa, kluba ili huliganstva, naši sugovornici očekuju pojačanu sigurnosnu kontrolu, posebno zbog mostarskog derbija koji će biti odigran za manje od 2 tjedna, ali i rješenje političkog čvora i konačno imenovanje ravnatelja policije.